Evo mene danas ovdje u Krsnome polju. Tu sam ispred ovoga poligona. Tamo na onoj strani nalazi se jedna bina i nalazi se jedno, kao ja bih rekao, svetište. Evo, gospodin Stojan je sa mnom i on će to mene malo bolje objasniti. Kaže molitvenik. Stojane, taj molitvenik i bina su napravljene ovdje za potrebe stanovnika mještana Krsnog polja. Pa eto imamo u julu mjesecu, zadnji vikend, okupljamo se tu. Aha. To smo nazvali saborom. Eto, ajmo do tamo malo prohoda Stojana, svi koji su ovdje sa ovoga terena koji su živjeli ja prije ovdje, negdje se nastali na drugom mjestu, nađemo zgodnu priliku, eto taj dan, pa se okupimo pa malo. Kako ste ono rekao, to bude sabor, jel? Sabor, eto, tako mi, kao skup, narod se sabere skup, eto, nije to ni, mada i vjerski službenici obave svoj dio. Da, da, da. Ovo je narodno veselje. Kažete, ovdje je nedavno, ovdje je nedavno na poligonu djeca su imala neku svoju manifestaciju, kako ste rekli, lilanje, nije lilanje. Milijada, lilanje, milijada, ja. To je povodom Petrova dana. Dobro. I eto, u tom periodu organizuje se to za djecu. Dobro. To je dječije, to veliki, odrasli se onako samo pojave tu da su učestvovali. Eto, da, a šta djeca u stvari rade? Oni tu, evo na štapu, malo vidi se ostaci. Ja. Evo i tresnjeve kore. Zapale koru i? Zapale koru i to plamen bude. Evo, ovdje je bila zapaljena kao jedna vatra. Ja, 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 ja. I onda evo ovako na štapu tu kor postavi. Aha, aha, aha. I kad se upali i padne mrak, onda se to ovako maše, tako, ništa posebno, ali eto neki vjerski običaj. Maja. Dobro. Tako, eto. Vi ste me rekli, Stojane, ovdje je nekad bila škola, jel? Pa je ona... Evo ovdje gdje stoji, na ovome. Znači ovdje ovako. Ovdje, baš ovako, tu sam ja završio 4 razreda škole. Jel ta škola... 4. razredna. Jel ta škola nastradala u zadnjem ratu? Ona je u ratu, pošto sam ja tako, evo, gledam s prozora, da, tu blizu, ona je planula, niko ne zna od čega i kako je zgorela i posle je srušena. Ja. I onda, eto, da ne bi bilo baš da nema ništa, pošto djece nema, onda smo to riješili onako kad se to okupimo, ovdje malo turnir napravimo. Ja. Imali smo u početku ovdje iz Maglaja neki par ekipa. Ekipa koji dođe u čestu, da. Mi smo to super ponovo, što kaže, radi druženja. Obnovili te odnose, jel tako? Ma ja, super. Eto, ja sam tu 20 godina ponovo kao povratnik. Nema nikakvih neprijatnosti, ničega. Super. Sve se onako u nekoj normali odvija. Maja. Koliko je Krsno polje? Znate li vi, Stojane, koliko je bilo prije rata ovdje kuća, stanovnika? Ne znam baš precizno, ali oko 200 domaćinstava. Od prilike bare, maja. Ali sad računamo Krsno polje Bakotić kao mjesto zajedničke. Zajedničke znači, aha. Ja. Pa je tako da Bakotić, evo, dole je 200, tabla. 200-300 domaćinstava i malo i više, čak oko 1200 žitelja da je bilo. Isto mi kažete, malo prije ona tabla ovdje gdje piše Bakotić nije postavljena kako treba, trebala bi biti još tamo malo. Ja po nekom katastru još gore naprijed, jednom 500 metara. Znači Krsno polje malo duže i tamo. Tako, ali ništa što kaže, to ne znači, to je... Isto tako si mi rekao da su ovdje uglavnom doseljenici, ljudi koji su doselili susjedne ali samo ovdje su se spustili iz ovi malo gore. Sa brda malo se spustili, ovdje pokupovali zemlju, popravili kuće. I ovdje, što kažeš, što je rijetkost, nismo nešto puno vezani rodbinski, ali smo tako imali skladan život i sve što se dešavalo. Dobre međukomšijske odnose. Ja, baš super. Pa imali smo
Ovdje smo išli iz Trajišta gore, djeca bošnjačka. Ja, ovdje. Zajedno smo tu išli u školu. I to znači, ovdje je bila škola i za Strajište i za Krsno polje Bakotić. U Bočnji, tamo je bila, jel tako, Bočnja osmogodišnja? Bočnja gore, ovaj, ima gornja Bočnja i jedan dio Bakotića, oni su išli gore u školu. Aha. I gore je bila osmogodišnja, jel tako, ovdje područna četiri razreda. Ovdje gore je bila... Posle je sagrađeno, ne znam tačno baš, ali dan danas je to gore djeca pohađaju. Ja, ali danas je područna isto kao što je ovdje bila nekad, danas je gore do petog razreda, jel tako? Da snimi malo ovo svetište ovamo. Ovo sam ja sagrađao. Sveti, samo malo sam dobro zapamtio, Pantelemon. Pantelemon. Ja, posvećena je kao zaštitnik sela. I ovo su ikone Svetog Pantelemona. To su ikone koje su darovali. Ja, evo i piše ovdje Pantelemon. Piše, evo. A ja sam evo i gore. Graditelj ovog objekta. Znači, Sveti... E sad, Sveti VM Velemučenik. Velikomučenik. Pantelemon, ja. A ko je oslikavao ove freske? Pa to ljudi koji imaju poseban dar. Ja. Reko, možda znate umjetnika koje, kako se zove? Mislim da od nekog sa tesničkog područja. Ja. Ovaj, bio sam prisutan, ja sam pravio skel. Da. Kad je oslikavao. Mhm. To su freske, jel tako? A ikone su zapravo ove slike. Sad treba ovdje malo u okvirima. Obnoviti ove, sad će ove sa ovom. Ja. Kakva se priča veže za Svetog Pantelemona? Pa nisam, ne znate, nisam upućen, o tom ne bi mogao ništa vam reći. Mm-hmm. Vidim gore da drži naliv pero, e sad, da li ono neka kutija ili... Ja, gore vidim da je knjiga sigurno u ruci, tako da bi moglo biti da ima neke veze sa pismenošću, sa takvim stvarima, ali evo, istražit ćemo malo naknadno o tome. Ja, možete. Da. Uglavnom, moj cilj je naravno da svojim pratiocima, gledaocima predstavim različitost, predstavim nešto novo, predstavim nešto što ni oni jeli ne znaju, a i sam vam usput da naučim ponešto. O svemu, o svim ljudima, o svim narodima, o svim religijama. Pa to i jest. To bi trebalo, ja mislim, biti cilj svakog čovjeka, jer kad znamo više jedne od drugima, onda ćemo se više i poštovati, vjerovatno, ili tako stane. Dobro, Stojan, hvala vama puno što ste me proveli evo ovdje kroz Krsno polje, ovdje. Priliku pa ćemo... Naravno, jest. Neko... Još šta vas zanima. Tako, ajde ovo nek bude jedan kratki moj prilog naselju Krsno polje ovdje u blizini Maglaja, a vidimo se ubrzo naravno na nekom drugom mjestu, u nekom drugom naselju. Pratite i dalje nastavnika, na taj način me podržite. Pozdrav svima, ćao. E, još ćemo malo snimiti puta, znači, iz Krsnog polja prema Maglaju. Evo, ovdje se prodaje med, polen. Ne znam da li još uvijek taj čovjek tu radi. I još nekoliko kuća. Kako nam je rekao Stojan, ovdje negdje je ta granica između starosjedilaca Krsnog polja i onih koji su doselili, svi ovi ovamo prema Zavidoviću, evo odavde negdje od ovoga mjesta, su doseljenici iz različitih sela od Ozgo Sozrena. A sad kad prođemo ovam ovaj pravac, ovaj dio, to je Krsno polje gdje žive ljudi koji su vjerovatno starosjedioci ovih kraja. Evo ovdje je mjesno groblje. I Krsno polje, znači zajedno sa Bakotićem, je jedna mjesna zajednica i čuli smo eto dosta zanimljivih informacija od gospodina Stojana kojeg smo slučajno sreli tamo pored njegovog imanja. Ljudi su ovdje uglavnom zadovoljni životom, prema njegovim riječima. Može se lijepo živjeti, druže se međusobno, bez obzira na sve, na vjeru, religiju,
narodnost. Što je naravno jako važno za povratnike, da nema ti nikakvih incidenata i problema. Ovo je sad taj drugi dio krsnog polja. Znači u ovome dijelu bi trebalo da su ljudi koji su starosjedioci, koji su prvi naselili ove prostore. A i ovo je sve taj kraj koji je uz samu rijeku Bosnu, znači izuzetno plodan, naročito ovdje ispod puta. Ima i ovdje ljudi koji se vratili priličan broj. Mnogo usijeva, mnogo zasijavanog kukuruza, povrća. Evo ovdje smo napravili pauzu pored jedne kuće. Ovdje ispod je napravljena jedna prelijepa vikendica. Pogledajte kako lijepo izgleda. E to su ta polja o kojima sam malo prije govorio. Znači plodne poljane. Pogledajte. Sve je to uglavnom zasijano, jel? Različitim kulturama, da li pšenicom, da li kukuruzom ili nekim drugim kulturama. Uglavnom, ljudi to iskorištavaju koliko mogu. Znam da dole također ima jedno polje zasađeno lješnjacima. Ne znam da li ću moći odavde da snimim, da li se to vidi. Mislim da ipak ne. Evo, tamo je to negdje ovako iza krova ove vikendici. Ili možda još malo lijevo tamo. Jest, eno, tamo lijevo, to je znači, to su zasade pitomog lješnjaka. I ovo je, naravno, sam izlaz iz krsnoga polja. Ovam ubrzo je tabla za ulišnjak susjedno, jel, naselje krsnome polju. I još bliže, naravno, magle. Evo i Aronija rodila, dobro. Dobro, dobro. Ovdje smo ispred Milenkovi kuće. I kaže, Milenko, naberi, kaže, sebi smokava. Pa ću malo da naberem smokava. Dođeš i dva prijatelja da se pozdravi s nama. E da vidimo smokve. Neka ju upi, sačekaj malo da otkinjem neku smoku. Pogledajte samo koliki su. Gledaj. Znam, znam. Ja, ja. Ovo da je malo teže hodat, da se nastavnik neće polomiti ovdje. Evo je jedna lijepa zrela. Gledajte kako su lijepe smokve. Rodile pravo. Pravo, rodile. Evo ga. Još jedna. A jesu slatke. Ja sam rastao u krajevima u kojim smokve ne uspijevaju. Znači ne mogu nikako. Tako da je ovo za mene jedno veliko otkriće, znači brat smokve sa grane, ovako ih jest, stvarno fenomenalno. Jedinstven osjećaj. Hmm.